Ovo je Melius Maleficarum, priručnik za prepoznavanje, ispitivanje i mučenje vještica. Početkom 15. stoljeća Europom se počela širiti groznica spaljivanja vještica. Ona nije zaobišla ni Zagreb. Prve spaljene bile su Alisa i Margareta. Svatko je mogao biti optužen za vještičarenje, neovisno o izgledu, dobi, društvenom statusu i bogatstvu. Kako kaže Denver Vukelić, susjedi su najčešće prijavljivali susjede zbog zavisti, zlobe ili ljubomore. Obično su takve mlade i zgodne, su bile cilj optužbe za vještičarenje iz nekoliko slučaja, recimo primjerice, ako bi sudjelovala aktivno ili pasivno u nekom ljubavnom trokutu, znači bilo kao ljubavnice pa se žena htjela riješiti nje kao potencijalne protivnice, ili ako bi recimo bila dakle neka mlada, ne znam, trgovkinja, obrtnica i slično. Optuživali su i travarice i liječnice, a prije samog mučenja bile bi podvrgnute raznim testovima. Jedan se bazira na tome da su vještice lagane i lete na metli. Ženu se vezalo i bacilo u vodu. Ako bi ona isplivala, lagana je i vještica je. A ako bi potonula, umrla bi nevina. Postao je još jedan test vagom kojim se utvrđivalo ima li žena kila koliko je potrebno za let na metli, te test brzog izgovaranja molitve Oče naš. Oče naš koji si na... Budi volja tvoja... Krivo, vještica! Nakon provedenog testa, vještice su bile premještene u tamnicu na danja ispitivanja i mučenja. Mučenje se provodilo na 3 razine, a nekad je trajalo i po 22 sata. Postojao i nulti stupanj koji je bio zastrašivanje, znači gdje bi se osobi pokazali svi pribori i tako dalje, i gdje bi se pokušalo zastrašiti osobu da odmah sve prizna po svim točkama. Na najvišem stupnju dakle, mučanja ili trećem stupnju mučava su poprilično uglavnom smrtonosni oblici mučenja. Dva najpoznatija su Judin stolac i Španjolski magarac. Španjolski magarac je bio otprilike jedan drveni konjić, kao onaj recimo danas sličan kakav se koristi u dvoranama za tjelesni, samo umjesto toga što nije bio tapeciran, nego je bio oštroga brida, gdje bi se osobu također diglo sa kolotorom u zrak i onda se spustilo bez odjeće na tog konjića, tako da je imala vezane noge također sa utezima. Nakon sati i sati mučenja, osoba je bila ostavljena ležati gola na hladnom i mračnom podu tamnice, gdje bi najvjerojatnije umrla čekajući daljnja mučenja ili presud. Ako bi netko čekao suđenje kroz zimu, nema tu grijanja i slično, znači vi ležite na podu nakon mučenja, jel, na, ne znam, 0 stupnjeva, na komadu prljave slame, tako da je samo to po sebi je već, dakle, nešto što apsolutno uništava zdravlje, ne? I postoje brojni slučajevi gdje osobe koje su bile optužene nisu ni doživjela u stvari izricanje presude, ispaljivanje na lomači jer bi jednostavno izdahnule na nekom stupnju mučenja ili tijekom čekanja istražnog postupka. Nalazimo se na Zvezdišću, križanju Streljačke ulice i Tuškanca. Ovdje su nekad iz Mesničke ulice dovodili vještice na spaljivanje. One su pretrpjele ogromna mučenja, zbog toga su ih vozili u kolima jer nisu mogle hodati. Optužene žene svoj su put završile baš ovdje, na području današnjeg kina Tuškanac. Ovdje su ih spaljivali na lomači, a nekolicini su, kako bi im pokazali milost, prije spaljivanja odrubili glavu. Stanovnici Kaptola svoje su vještice spaljivali na drugom mjestu, oko katedrale. Vjeruje se da je točna lokacija bila gdje se danas nalazi ova fontana Blažene Djevice Marije. U Zagrebu i okolici za vještičarenje je bilo optuženo 350 osoba, od čega je bilo 20 muškaraca. Ove brojke temelje se na zapisanim suđenjima, ali stradalih je bilo mnogo više zbog seoskih linčeva i lomača.
Pa jedan od poznatih slučajeva je bio upravo u ovom turopoljskom velikom procesu, gdje je jedan muškarac se našalio u lošem trenutku, vjerojatno se napio i sjeo je na jaja i čekao da pilići izlegu. Da se pilići izlegu. Međutim, osobe u tom trenutku koje su bile u njegovoj blizini nisu to shvatile kao šalu, nego su shvatile kao magijski čin i bio je optužen. Posljednja žena optužena za vještičaranje bila je Magda Logomer, zvana Herucina, koja je imala težak karakter i stalno se svađala sa susjedima. Nakon proživljenih 20 rundi mučenja na zahtjev Marije Terezije, poslana je na Bečki dvor, kako bi je pregledali i ispitali kraljevski liječnici i pravnici. To je dovelo do kraja lova na vještice. On je ostavio mogućnost toga da neko može potpisati ugovor s đavlom i tada kazna ostaje smrtna. Međutim, ona je proširila niz tih stavaka u kojima ako osoba živi u zabludi da ima magijske moći, onda ima psihičkih problema i treba biti liječena, stavljena u ludnicu, jer između ostaloga u Beču su otvorene tada prvi azili za umobolne osobe. Drugo, ako neko svjesno vara osobu sa petećom magijom, kletom i tako dalje, onda je varalica i treba joj biti suđeno tako. Znači, dakle, dodala je nove kategorije pravne i naravno dodala jedan ključni element, a to je da kogod da podigne optužbu u bilo kojem dijelu pod hrvatskim nasljednim zemljama za vještičaranje protiv nekoga, nakon što se provede postupak, sva dokumentacija i optužena osoba o osobnom trošku lokalnog magistrata treba biti dopremljena u Beč. Znate koliko je bilo nakon toga takvih slučajeva? Nula. Vještice su bila inspiracija i brojnim književnicima, pa tako i našoj spisateljici Mariji Jurić-Zagorki, koja je napisala serijal Grička vještica. A njezin najpoznatiji lik, Kontesa Nera, bazira se na stvarnoj ženi iz Zagreba optuženoj za vještičarenje. Takav je slučaj Barbare Bešek-Cindeković, koja je bila mlada okretna trgovkinja na Markovom sajmu. Dakle, koji su svi voljeli dolaziti i kupovati, mislim, i vi ćete danas radije doći kupiti kod nekog veselog, prpošnog i tako dalje, nego kod nekog namrgođenog starog breguda, ne. Međutim, njezini su je kolege opužili da ona ima vraga u džepu, da ona zavodi njih, da im ona uzima duše, baca čaroliju, a da oni kao dobri, pošteni zagrebački purgari su izloženi uracima. Iako je Kontesa Nera u Zagorkinom romanu nakon silnih patnji pronašla sreću u svog kapetana Sinišu, u stvarnom životu njezina priča ne završava tako. Obična trgovkinja nije imala šanse protiv ljubomorne i jalne okoline, pa je tako, kao i brojni drugi, život završila na lomači.